Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacije. Iako je u Splitu već u tijeku kampanja, još uvijek nije jasno koliko je lokalnih izbora pred Splićanima ni kada bi se trebali održati, no jasno je da će grad do prijevremenih izbora za gradonačelnika i zamjenike voditi vladin povjerenik. Nakon što se o zamršenoj političkoj situaciji oglasilo Ministarstvo pravosuđa i uprave. Iako do sada Ministarstvo pravosuđa i uprave nije zaprimilo najavljene ostavke gradonačelnika Splita i njegovih zamjenika, oglasili su se priopćenjem u kojem pojašnjavaju da zakon ne propisuje mogućnost da takozvani drugi zamjenik, u ovom slučaju Antonio Kuzmanić, počne obnašati dužnost gradonačelnika, te bi se prijevremeni izbori u takvoj situaciji morali raspisati čak i nakon proteka 2 godine mandata. Pozivaju se na Zakon o lokalnoj i područnoj samoupravi, točnije njegov članak 40. Naglašavaju da je riječ o cjelovitom pristupu, a ne paušalnom tumačenju dijela odredbi koje uređuju navedeno područje. Po primitku dopisa, gradonačelnik Ivica Puljak sinoć je objavio da se zajedno s njim i Bojanom Ivoševićem povlači i Antonio Kuzmanić, no jutros opet zavrzlama. Dok je Kuzmanićevu bezuvjetnu ostavku sinoć najavio Puljak, Kuzmanić jutros na lokalnoj radiopostaji ipak postavlja uvjete. Odlazi istovremeno kada i gradsko vijeće. Iako smo imali dogovoren razgovor sa dogradonačelnikom Kuzmanićem za vijesti, odustao je. Umjesto njega priopćenjem se obratio Puljak bez mogućnosti postavljanja pitanja. Danas smo dobili mišljenje ministarstva u kojem oni tvrde da će u Splitu postaviti povjerenika. To mišljenje je potpuno suprotno od mišljenja pravnih stručnjaka koji kažu da se nakon ostavke gradonačelnika grad vodi zamjenik do novih izbora. Ali mi nećemo inzistirati na bilo kojem tumačenju, s obzirom da je HDZ rekao da će oni odstupiti sa mjesta gradskih vijećnika i da idemo na izbore za gradsko vijeće. Ako dogradonačelnik Kuzmanić da ostavku, on je na to spreman, on će svoju ostavku uručiti i uručbirati u istom trenutku u kojem to naprave i gradski vijećnici da se raspusti gradsko vijeće. Nakon službene ostavke čelnog čovjeka grada, vlada mora u roku od 90 dana raspisati nove izbore za gradonačelnika. Izbori za gradsko vijeće također se moraju raspisati u roku od 90 dana od raspuštanja lokalnog parlamenta. Zamjenik Ivošević i ja ćemo ostavke da do kraja ovog tjedna idu izbori za gradonačelnika. Ono što je svima nam u interesu, kako vidim da se i slažu i ostali politički akteri u gradu Splitu osim Keruma, a to zaista sad nije niti relevantno, da se raspusti gradsko vijeće, tako će se i učiniti. Mi ćemo danas imati sastanak sa našim partnerima, sutra imamo sastanak sa svim političkim akterima u gradu Splitu, sa svim klubovima u 12 sati i u 12.30 nakon toga ćemo obavijestiti medije o tom način na koji će se raspustiti gradsko vijeće i na koji način idemo na nove izbore i za gradonačelnika, i za gradsko vijeće i kotarske izbore, sve u isto vrijeme kako bi se troškovi smanjili na najmanju moguću mjeru. Kotarske izbore mora raspisati gradsko vijeće. S obzirom na to da prijedlog odluke o održavanju kotarskih izbora za 12. lipnja ove godine još nije dostavljen predsjedniku gradskog vijeća Jakovu Prkiću, ne može se niti sazvati sjednica na kojoj će se izglasati ta odluka. U međuvremenu je Puljak sadržaj dopisa ministarstva ocijenio političkim. Ovo mišljenje ministarstva je direktni utjecaj Plenkovića na izbore u Splitu. Ja sad očekujem da on postavi svog kandidata, ali mislim da građani Splita neće honorirati takav način miješanja izbora u grad Split. O gradu Splitu odlučuju građani, a ne predsjednik vlade, pa makar on bio i Andrej Plenković. Kada gradonačelnik podnese ostavku, a najavljeno je da će to biti do kraja ovoga tjedna, takva odluka odmah stupa na snagu. No kod gradskih vijećnika procedura je ponešto drugačija. Svoju ostavku gradski vijećnik mora ovjeriti kod javnog bilježnika, a ona postaje pravomoćna 8. dan od ovjere. Čelnik najbrojnije opozicijske stranke u Splitu Vice Mihanović kaže da ga je već pomalo i sram pred javnosti od političkog cirkusa, jer ponašanje gradonačelnika Ivice Puljka izlazi iz svih okvira. Komentira i najnoviju Kuzmanićevu želju da odstupi zajedno s gradskim vijećnicima. Oni su željeli da Puljak i dalje preko Kuzmanića upravlja gradom, koji bi imao potpune ovlasti gradonačelnika i na taj način financira, dakle, svoju kampanju. Evo, gradonačelnik Ivica Puljak jutros rekao, Andrej Plenković se napokon umiješao u izbore, vaš komentar. Dakle, da je gradonačelnik Puljak se bavio projektima
koliko se bavi drugim strankama i miješa se odnos drugih stranaka, u ovom slučaju mi smo mu najinteresantniji, smo mu najveći i najveća opasnost za ovo što on radi. Da se on toliko bavio projektima, mi danas ne bi bili u ovoj situaciji, već bi grad išao naprijed. Ali Puljak sve radi, samo ne radi svoj posao. Dakle, on se bavi drugima, on spina, iznosi laži, prebacuje odgovornost na druge, uvijek je netko kriv, on će da biramo između reda i nereda. Kakvog reda? Kakvi red su oni uveli? Da sindikati šalju pismo, da se boje za radna mjesta, da proganjaju ljude, da svojim istomišljenicima, dakle, daju ogromne otpremnine pa i vraćaju na posao, da koketiraju s određenim poduzetnicima. Pa vidite ovu scenu u Park Šumi Marjan što se događa. Dakle, čovjeka kojeg su oni odabrali, dakle, kad i nije odgovarao, kad i nije išao ni zlaku, oni su ga odmah, reka je zamjenik Ivošević, da će svi letit, koja je bila terminologija na onoj snimci. Privode se djelatnice javne ustane Park Šume Marjan na policiju, šalje se specijalci u get ako ljudi hoće obnoviti fasade. Pogledajte raskopanu istočnu obalu na što sliči. Mi iz Lučke uprave smo uredili onaj dio, a pogledajte onaj drugi kako ćemo dočekati sezonu. Ne zna se tko upravlja zapadnom obalom. Mi smo im pružili ruku kroz našu inicijativu da to preuzme. Može županijska, može državna Lučka uprava. Nitko ovo ljeto neće upravljati ime. Sugerirali smo izlaz iz gradske luke. Ljudi ne mogu po dvijure izaći. Dakle, ništa nisu prihvatili. Jednostavno zato što se Ivica Puljak cijeli život bavio samo teorijom, a nima puno doticaja s praksom i u takvoj situaciji je najlakše prebacivati odgovornost na drugoga. Situacija se nekako iz dana u dan sve više zapleće. Javnost je zapravo već pomalo izmrcvarena s ovom situacijom. U kojem smjeru ovo vide, kako vi vidite da će ovo završiti? Dakle, kao što sam kazao uvodno, već me pomalo sram, jer ljudi na sve više manje uz neke nijanse slično percipiraju. Dakle, bavimo se nebitnim stvarima dok grad stagnira. Ono što je bitno, i da je istinski Ivica Puljak imao dobre namjere. Mi smo trebali prije cijele ove predstave njegove teatralne, daje ostavku, ne daje ostavku, da će sutra, preko sutra, hoće zamjenik, neće on, hoće ovi, hoće oni, smo trebali sjeti za stol i da oni nas kao vladajući izvijeste i kažu, evo mi dalje više ne možemo, jer je činjenica da je Ivica Puljak po treći put ostao sam, nakon što izigra svoje koalicijske partnere. Prije toga unutar svoje stranke, svjedoci smo kroz dva vijeća, u zadnjem sazivu vijeća je ostao bez pet vijećnika, uzeli su novce za politički rad, 5 milijuna kuna, osnovali novu stranku. Dakle, treći put on ostaje sam. Pa da se meni to događa, pa ja bi se makar zapitao, možda je problem u meni. Dakle, da je on istinski želio dobro gradu Splitu, mi smo trebali sjesti prije njegove predstave i ove Sante Barbare za stol i da oni nas izvijeste kao opoziciju da dalje više ne mogu, da idemo na izbore i da vidimo korake kako to napraviti, a da se grad preko noći ne nađe u apsolutnoj blokadi. Jeste li pozvani za stol sutra u podne? Da, sad sam vidio da mi je stigao mail, međutim mail bez dnevnog reda, bez tema sastanaka, bez dodatnih objašnjenja. Dakle, ja sam se voljan odazvati na taj sastanak, ali sam zatražio ova dodatna pojašnjenja. To je neozbiljan mail da vas zove Ivica Puljak, a vi uopće ne znate o čemu se priča. Dakle, šta trebam gledati televiziju da bi znao zašto me zove prvi čovjek grada koji želi kao nešto dobro. Dakle, on opet sprema neku sačekušu, on opet sprema neku predstavu gdje će ne znam što i kako. To je neozbiljno. Zna se kako se poziva na sastanak. Dakle, oni će pretpostavljam poslati ta pojašnjenja, ali to je jedino ozbiljno i ja ću se vrlo rado odazvat jer smatram da su nam izbori jedino rješenje. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Za manje od sat vremena partneri iz programske suradnje trebali bi se susresti s gradonačelnikom Puljkom na razgovoru kojim bi se trebalo odlučiti kada Split ide na izbore i hoće li Splićani ove godine jedan put ili čak tri puta izaći na birališta. Što očekuje od sastanka s gradonačelnikom, ali i tko će biti kandidat Mosta na gradonačelničkim izborima, upitali smo Josipa Markotića. U vijestima Televizije Dalmacija pozdravljam gospodina Josipa Markotića iz Splitskog Mosta, naravno gradskog vijećnika. Dobar dan i dobrodošli ponovno u naš studij. Dobar dan, hvala na pozivu i evo ponovno mi drago biti s vama. Da, nadali smo se da se nećemo vidjeti više po ovoj temi, barem izbora ovako kratko, no čini se da ćemo opet ići u taj cijeli ciklus, možda čak i tri ciklusa izbora. Prije svega jedan vaš opći komentar ove situacije, Split ponovno ide na izbor.
Da, ponovno ide na izbore, ali ono kako smo mi već od ovih zadnjih proteklih dana rekli, to je u cijeloj ovoj situaciji, u ovom kaosu, jedini izlaz. Mi smo to nazvali da je jedna agonija, izbori su stvarno izlaz iz te agonije. Agonija jer sve druge varijante bi bile samo produžetak, toga je bilo bi još gore. I ne samo za nas vijećnike, gradsko vijeće, nego i za grad. Stavljali se sad u jednu nezgodnu situaciju da ponovno morate naglo razmišljati o izborima. Dojam je da je nekako vladajuća stranka se pripremila za to da sve ostale stranke sad moraju na brzinu kalkulirati. Znate li vi tko će biti vaš kandidat? Nas ovo nije iznenadilo, pa mi smo čak i prvi put kad je gospodin gradonačelnik, na kraju ispalo se da to bio njegov blef, kad je gospodin Skoko prekinuo sjednicu i da su tražili nove izbore za gradsko vijeće, mi smo tada to prvi podržali, rekli idemo ljudi na izbore, mi smo spremni, ali od tada se pokazalo da je to blef. U ovom slučaju isto nas stvar nije iznenadila jer mi smo, kad se podigla optužnica protiv gospodina Ivoševića, mi smo praktički prvi zatražili i pozvali smo na našoj presici na izbore i za gradsko vijeće i za gradonačelnika i evo prvi smo javno izašli s time da ćemo podnijeti ostavke. Mi smo naše ostavke pripremili i predat ćemo ih na idućoj sjednici gradskog vijeća, odnosno protokolirat ćemo ih tamo gdje treba. Znate li kandidata? Mi upravo o tome razgovaramo, kandidata ćemo imati, to će biti neko iz našeg najužeg tima. Dobro, još uvijek. Dakle, to čekamo. Ostavku u vijeću ste, kažete, pripremili, imate spreman papir. Kako ide sad protokol po tom pitanju? To sam baš pitao kolegicu Ivanu, koja je tu vrsna u tim pravnim stvarima. Ona mi je rekla da se to protokolira u službe grada, dakle na protokol grada. Mi dođemo tamo, podnesemo tu te ostavke koje moraju biti ovjerene kod javnog bilježnika, MUST ima iskustvo s javnim bilježnicima, tako da. Dobro, neće vam biti to problem, da, odlično. Šalim vam na svoj račun. Konačno možete surađivati nešto sa Zagrebom, do sada niste dobijali njihove instrukcije, to ste uvijek naglašavali, sad vam evo mogu bar u ovom konkretnom javnom bilježničkom slučaju nešto savjetovati. Postoji mogućnost da imamo čak 3 ciklusa izbora. Možemo to pakirati kako god želimo i svako može svoj PR pakirati kako god želi, međutim, jasno je da Split gubi s ovim, posebno ako budemo imali 3 ciklusa. Ba, tako je, zato smo mi rekli prvi put prije nekih 10 dana našo tiskovno da bi najbolje bilo da idemo, jer nam dolaze kotarski izbori u lipnju, to se može prolongirati za koji tjedan kasnije, staviti najkasniji rok mogući za kotarski, i da tada napravimo ono 3-1, stavimo izbor i za gradonačelnika i za gradsko vijeće, i za kotarske to bi bilo evo, najbezbolnije i možda najfinancijski najpovoljnije za grad. Kako gledate na stavove ovih drugih stranaka koje nisu spremne dati dakle, ostavku sada? Oni kažu zašto bi gradonačelnik diktirao kad će biti izbor i on je sad spreman pa bi htio da to bude što prije. Mi nismo imali vremena pripremiti se, da, nismo ovo očekivali. To iskreno. Ja ovdje kažem, bar što se nas tiče da u politici, bar se tako mi vodimo najvažnija ta nekakva dosljednost, i konstruktivnost. Mene malo iznenađuju druge stranke, pogotovo one koje su praktički od prvog dana, od kad smo se mi konstituirali prošlo ljeto, zazivaju nove izbore. Stalno traže izbori za gradsko vijeće, za gradonačelnika, to traje skoro godinu dana. I sad kad imaju priliku, ne žele. Zašto to, pitajte njih. Kažu, nemamo momentum, nismo se stigli pripremiti. Ali godinu dana ih traže, ne znam kad je taj momentum. Kad kreće taj momentum. Koji je vaš koalicijski potencijal? Vidite li se u slučaju nekakvih preokreta u mogućoj suradnji i s ovom drugom stranom? Gledajte, mi izlazimo samostalno i ista stvar će biti kao i prvi put. Znači, mi smo osvojili ta 3 mandata, pokazalo se da smo jezičac na vagi, da će o nama ovisiti. Mi smo htjeli biti, dakle, prije svega poštivati volju građana, a volja građana u tom trenutku bila da je to gospodin Puljak koji je premoćno za gradonačelnika pobjedio svoje najbliže konkurente. U gradskom vijeću situacija bila malo drukčija, ali evo kažem, mi smo to htjeli baš pokazati da smo i otvoreni i da smo konstruktivni i ušli smo tu jednu suradnju sa gospodinom Puljkom, iako puno stvari smo mi s njime na suprotnim pozicijama, pogotovo tim nekakvim imamo tako reći svjetonazorskim, ali to opet nisu bile teme kojima smo se bavili u vijeću. A kako će biti sada? To stvarno, ono što ja kažem, stvarno jedan kristalnu kuglu. Kako ćemo proći mi, kako će proći gospodin Pulja, kako će proći ostale stranke, to ćemo vidjeti. Mi se nadamo i očekujemo dobar rezultat, bolji nego što smo imali, jer smatram da smo dobro radili, da smo radili konkretno, konstruktivno, da smo se i do zadnjega momenta trudili da ova stvar funkcionira. Tako da se samo nadam da su građani to vidjeli, prepoznali, mi se ne bojimo za rezultat i kažem, kako bude, od toga će ovisiti i suradnja. Sat vremena nakon što se emitira ovaj naš razgovor, idete na razgovor s gradonačelnikom Puljkom.
Navodno će tu biti mediji, iako to još uvijek nije potvrđeno, to je nešto bilo rečeno, međutim nismo dobili nikakve pozive. Što očekujete od tog razgovora? Da, mi smo pozvani sa gospodinom Puljkom danas na razgovor. Ja sam se malo šalio kasno Marko na Kosovo stiže, jer smo mi već proteklih dana s njim pokušavali imati sastanak prije cijelove eskalacije, ali nismo uspjeli. Ok, mi ćemo se odazvati, doćemo, to za medije, ne znamo, nije spominjao nama u pozivu da će biti kakvi mediji. Vidjet ćemo šta gospodin gradonačelnik predlaže i evo, to je to. Da, bit će dosta komplicirana situacija nakon izbora. Nije zapravo isključeno da se nađemo u jako sličnoj situaciji, ali korak unatrag, sve da vi podnesete ostavke i da svi vijećnici stranke Centar podnesu ostavke, to je još uvijek tek 10. Točno. I fali ih još 6. Ako ovi ostali ostanu ostati, kako gledate tu jednu verziju gradskog vijeća u kojoj zapravo nema neke vladajuće koalicije, u kojoj su svi protiv svih, a gledajte, čeka u slučaju, sad je to opet ono što bi bilo kad bi bilo, ali u slučaju da mi podnesemo ostavke, što smo već rekli, pripremili, i ako podnesu vijećnici stranke Centar, u tom slučaju vijeće pada na 21 vijećnika, čini mi se. I u tom slučaju većinu imaju, kvoruma i dalje ima, jer kvorum je 16, kvoruma će biti, ali u tom slučaju većinu čine HDZ i Kerum. Ali da bi HDZ i Kerum imali, mogli donositi odluke, kvorum im treba držati, ne znam, SDP, profesorica Ramljak, opcija Pametno, ali nisam siguran da su oni to spremni ići tako daleko da bi zadržali pozicije. Da. Ono što se može čuti da bi oni to možda napravili nekoliko mjeseci samo dok se ne pripreme malo bolje za ove izbore. Ne znam koliko to ima smisla, jer evo čak sam neki dan negdje naletio sam neke komentare stručnjaka, svi se pozivamo na struku, stručnjake, pravne, ove one, svi kažu da bi najgora opcija bila za grad, da idu izbori za gradonačelnika, da vijeće ostane u ovom sastavu i to se slažem, to mi zdrav razum govori. To bi vjerojatno značilo minimalno 2, moguće čak i 3 ciklusa izbora po tom pitanju. A mislim, gledajte, to, ako oni to planiraju tako, vjerojatno su to ono čorci, gdje oni spaljuju i pokušavaju na sve određene načine to odgoditi, ali svjesni su da je to jako teško izvedivo. Kako je bila suradnja s gradonačelnikom do sada? On vas hvali, nedavno vas je baš pohvalio, čini se da vas želi sačuvati kao partnere nakon eventualnih novih izbora. Pa ja sam negdje isto tako izašao da nas pozvao predizbornu koaliciju. Gledajte, naša suradnja je bila ono kako smo cijelo vrijeme govorili, puna amplituda, uspone padova, to nije teklo glatko, bilo je tu puno i pogotovo tim našim radnim sastancima, susretima, tu je bilo dosta i prijepora, dosta i svađa u smislu oko tih projekata. Puno stvari smo mi tu i tolerirali, trpili, ali gledajte, naše to sad iskustvo s njime, da ponovimo, ne bismo na takav način, mi bismo se tu malo drukčije ili možda čak oštrije postavili, ne u smislu da oštrije, da bi mi sad opet nešto ucjenjivali, nego oštrije u smislu realizacije stvari. Možda malo bolje definirali suradnju, dojam je da je ovo bilo snalaženje. Pa tako, dobro, evo, jednostavno ste to rekli, malo bolje definirali, jer ipak, gledajte, nakon svega, iako smo imali mi one mučne pregovore mjesec dana, mi smo opet na kraju, kad je to već išlo, već je javnost je postala malo i nestrpljiva i nervozna, naša odluka na kraju je bila, ok, idemo, to je čak bila jedna vrsta, pa i bianco podrške gospodinu gradonačelniku, gdje smo mu rekli, ok, građani su vas izabrali, poštujemo njihovu volju, evo, gradonačelniče, povjerenje, pokažite šta znate. Ništa vas ne tražimo, ništa ne ocjenjujemo, nikakva mjesta, idemo nešto napraviti za grad. Evo za kraj, po pitanju projekata, dakle konkretno pitanje, ako se ova cijela priča razriješi u iduća 3 mjeseca, jesmo li puno izgubili? Ako se razriješi u iduća 3 mjeseca, mislim da nismo puno izgubili. Onako dolazi ljeto je obično nekakva pauza. Imamo, ako sve prođe u nekakvom tom razdoblju, imamo situaciju da od jesen imamo clean start, tako da mislim da grad ne bi puno trpio, ali puno bi više trpio da to ne napravimo. Da, definitivno, jer ovo jednostavno nije funkcioniralo. Tako je. Gospodin Markotić, hvala vam lijepo na ovom razgovoru i ovo izgleda da ćemo se viđati često. Hvala puno i pozdrav vama. Split je prvi put povjerenicu imao 2017. godine kada je na tu dužnost imenovana danas gradska vijećnica Branka Ramljak. Iskustvo prve povjerenice grada Splita, ali i riječ stručnjaka s Pravnog fakulteta Mirka Klarića u prilogu je sažela Lukrecija Žderić.
U ulozi povjerenice grada prije 5 godina bila je gradska vijećnica Branka Ramljak, koja ističe kako je često bila u kontaktu s ministarstvom uprave. Iz razloga što u zakonu ne piše puno toga što povjerenik može, što ne može. Ono što sam upozorena je to da ne smijem ulaziti u nove obveze, međutim ne smijem dozvoliti niti da one obveze koje su preuzete, da ih ja ne izvršavam. U tom smislu ja sam naravno pozvala u ljude, pročelnike iz grada i upoznala se sa situacijom u gradu i ono što je bilo ključno, ja sam sebi stavila to kao prioritet, da recimo u to vrijeme izgradnja osnovne škole Žnjan Pazigrad, prve nakon 20 godina u našem gradu, da se ta završetak te gradnje ne odugovlači. Na mjestu povjerenice kaže kako je održavala hladni pogon. S obzirom da smo bili u situaciji kad nije prošao proračun, nažalost stipendije studentima se nisu isplaćivale. Prošlo je gotovo 6 mjeseci, nijedna stipendija za tu akademsku godinu, koja je već počela, naravno, i gotovo završava, nije dodijeljena. Opet u konzultacijama ja sam procijenila da ja za ono razdoblje za koje sam ja u Banovini, dakle za ta 3 mjeseca, ja mogu isplatiti svojom odlukom, svojim potpisom studentima te stipendije. I to smo uspjeli napraviti. Profesor s Pravnog fakulteta u Splitu kaže kako se u zakonu potkrala praznina koju sada ministarstvo i Puljak drugačije tumače. Niko nije predvidio što ako se dogodi da dakle prvi zamjenik i gradonačelnik podnesu ostavku, što onda napraviti ako drugom zamjeniku ostane aktivan mandat. I iz svega ovoga u osnovi izlazi taj problem. Ipak naglašava kako u zakonu, ovako kako je napisan, nema prepreke da Kuzmanić ostane na čelu Splita do izbora. To naravno ministarstvo tumači drugačije, zato što je vjerojatno intencija njihova bila da takva situacija ne bude. Ali je činjenica da su u zakonu koji su sami predložili, a to je novela zakona iz 2020. na takav način propisali situaciju da drugi zamjenik može ostati do izbora novog gradonačelnika. Na mjestu zamjenika i da se zbog toga ne bi mogao u stvari imenovati povjerenik. Znači, hipotetički govoreći, da se tome gradonačelnik zajedno sa svojom ekipom protivi, oni bi mogli tražiti i sudsku zaštitu protiv postupanja vlade u slučaju da ona odredi povjerenika. Odnosno, ne gradonačelnik, nego taj drugi zamjenik bi mogao osporiti odluku vlade. Evo što Splićani kažu na mogućnost kako će grad voditi povjerenik drugi put u jednom desetljeću. Ja bih volio da Kuzmanić, povjerenik će biti HDZ, sigurno. A to je tako. Ajme, majko, nijedan. Vladin povjerenik. Mislim Kuzmanić. Vlada neka izabere. A obavezno mora stati ovaj gradonačelnik bivši Puljak. U slučaju da vlada odredi povjerenika, zamjenik Kuzmanić ima pravo na tužbu, prvo ministarstvo, a potom i upravnom sudu. Prema izvješću Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, od ukupno 403 obrađena testa, danas su 124 novo oboljele osobe s područja županije pozitivne na COVID infekciju. Ukupno 408 osoba nalazi se u samoizolaciji, na bolničkom liječenju je 31 COVID pozitivni pacijent u KBC-u Split, od kojih se 6 liječi uz pomoć respiratora. Prema izvješću KBC-a Split, u protekla 24 sata preminula je jedna ženska osoba u dobi od 90 godina koja je bila pozitivna na COVID infekciju. Ministri financija zemalja Europske unije razgovarali su u Luksemburgu o ekonomskim posljedicama zbog sankcija nametnutih Rusiji zbog vojne agresije na Ukrajinu, kao i situaciji s izbjeglicama iz te zemlje kojih je iz dana u dan sve više. Europsko vijeće donijelo je zakonodavne izmjene kojima se državama članicama Unije omogućuje da preusmjere sredstva iz fondova kohezijske politike i fonda europske pomoći za pomoć izbjeglicama koje bježe od ruske vojne agresije na Ukrajinu. U Splitsko-dalmatinskoj županiji u ovom trenutku je više od 1500 izbjeglica iz Ukrajine, a taj broj raste za nekoliko desetaka ljudi dnevno. Brza izmjena zakonodavstva o fondovima EU-a trebala bi biti jasan znak trajne solidarnosti Unije s izbjeglicama iz Ukrajine i državama članicama koje ih primaju, ali je i važan korak kako bi se državama članicama osigurala dostatna sredstva za zadovoljavanje sve većih potreba u pogledu stanovanja, obrazovanja i zdravstvene skrbi izbjeglica.
samom sastanku u jednom trenutku se priključio video vezom i ukrajinski ministar financija, gospodin Sergij Marčenko, koji je podijelio naravno s nama zadnje informacije i vijesti što se tiče same situacije u Ukrajini, ali naravno kao ministar financija i iz ovog gospodarsko-financijskog dijela. Moram reći, evo, slušajući njegove riječi danas, jako puno također poveznica i paralela sa Domovinskim ratom i početkom 90. godina u Republici Hrvatskoj, kada s jedne strane ste svjedoci svakodnevnih gubitaka ljudskih života, groznih i ogromnih razaranja i velike materijalne štete, a u isto vrijeme naravno i posljedično vezanih gospodarskih aktivnosti, zaustavljanja određenih proizvodnih aktivnosti, padu prihoda, padu BDP-a i svega onoga što na neki način svjedoči Ukrajina, a isto i mi tako iz njegovih riječi. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u vijestima televizije Dalmacija za danas. U nastavku programa slijedi i vremenska prognoza. Srdačan pozdrav!